Ja nemam te informacije o kojima su kolege pričale, ukoliko jesu, valjda su relevantne informacije kad su ih iznosili u javnost. Ono što ja moram reći na tu temu, da se mi neprestano zabavljamo sa nekim hipotezama koje su najčešće nedokazane. Te ruski kapital, te Fortenova, te sad Podravka, a zapravo ništa u tom prostoru ne znamo. Do juče su neki od tih kolega vikali da je to Fortenova, sad izgleda više nije. Međutim, ono što je ključno reći na ovu temu je da Hrvatska u prošloj godini ponovno doživljava povijesni minimum u velikom dijelu poljoprivredne proizvodnje, poglavito u mljekarstvu gdje je samodostatnost pala na 40% i da Hrvatska država u smislu zaštite svojih nacionalnih interesa mora podhitno poraditi na podizanju proizvodnje, poglavito malih proizvođača. Situacija gdje u Hrvatskoj nemamo čvrsto garantirano da hrvatska zemlja završava u rukama naših malih proizvođača, OPG-ovaca, i situacija gdje ta zemlja iz tog aspekta ne pripada nama, nego pitanje kojim fondovima i kojim tvrtkama je za mene osobno jako diskutabilno. U jednom postotku je to moguće i poželjno, neka veliki upravljaju sa resursima 10, 20 pa i 25%, međutim, gro zemlje i proizvodnje mora biti dato u ruke onima malima koji kroz taj posao osiguravaju sebi uvjete za život, uvjete za život svojim obiteljima, ali osiguravaju i diversifikaciju maksimalnu rizika za sve nas iz aspekta opskrbe hranom, što nam je izuzetno svima, bar bi nam trebalo biti bitno, s obzirom na porijeklo, kvalitetu i tako dalje, ali jednako tako osiguravaju i naseljenost u ruralnim prostorima. Jer neću reći ništa osobito mudro ako kažem da OPG-ovci i seljaci naravno funkcioniraju u ruralnom prostoru koji nam je ispražnjen, raseljen i gdje se jako teško ljudi vraćaju. Tako da to bi nama trebao biti fokus, a po meni ne ove hipoteze za sad tko upravlja, ili upravlja Fortenova, ili upravlja Podravka. Naravno, nažalost, kolege imaju puno pravo iz aspekta očekivanja malicioznih afera na kojeg je vrhuška uvijek očito spremna i uvijek netko ima nekakav plan kako pomoći sebi, svoje obitelji, svojim ortacima, naravno na račun svih nas skupa. Važno je, s tim da Republika Hrvatska ima mehanizam koji je stavila u jednom od posljednjih izmjena zakona o poljoprivrednom zemljištu, gdje je stavila uvjet, odnosno mogućnost prvokupa. Dakle, gdje ne možete prodati zemljište, a da se ne pita državu. Međutim, definitivno, s obzirom na tu jednu zagušenu trulu močvaru koja je stvorena u hrvatskom ambijentu, gospodarskom, političkom i tako dalje, definitivno trebamo uvijek propitivati o tome kakvi su mehanizmi i tko ima kakvu matematiku iza ovih procesa o kojima se govori. Međutim, ključno i osnovno je poslati poruku da tu uvijek stvar smrdi od glave. Znači, ili imate transparentnu vladu i transparentne politike, pa imate razvoj ovoga o čemu sam govorio, privatnog sektora, malih poduzetnika, gospodarstvenika, poljoprivrednika, i ta proizvodnja poljoprivredna u Hrvatskoj raste, ili imate močvaru i mulj kako imamo mi u Hrvatskoj, gdje nama proizvodnja i produktivnost stalno pada, ljudi stalno se raseljavaju i odlaze, dok istodobno vječito neki igrači kalkuliraju kako bi utržili na državnoj imovini, odnosno na imovini svih nas.